Uza boys, dobrodošli u šestu epizodu karijere sa italijanskim Torinom u kojoj ćemo, pa sigurno, sad već definitivno završiti ovu prvu sezonu. To se sad već malo odužilo, oteglo se na boga mi skoro preko mjesec dana, ali nije bitno. Bitno je da smo došli do finalnog cilja i da se nadam da ćemo od naredne sezone proširiti našu bazu takmičenja za još jedno, to mislim na konferencijsku ligu pre svega. Raspored je mnogo lakši u odnosu na prošlu epizodu, mada sa prvim protivnikom to ne izgleda baš tako, no pre nego što krenemo samo da vas podsjetim da ako ste novi ovdje negdje, lupite like, lupite subscribe za što pre dođemo do petka, a mi idemo na prvu utakmicu, to jest na gostovanje na Olimpiku, ali samo ekipi iz plavog dela Rima. U prvom planu najbolji strelac ekipe sa 24 gola, tačnije lige, Ćiro Imobile. A gostujemo na Olimpiku, kao što sam rekao, improvizovanom naravno. Roma, kao i Lazio, nemaju licence ni za grbove i dresova, a kamoli još za dres. Ali to su, ako mene pitate, mnogo manje bitne stvari. Uvijek bih pre prihvatio da imam prava imena i face igrača nego dres igru. Dobra, ali stići će ovo čova. Ali joj neće iskontrolisati. Bravo, bravo ti ga, bravo. Šta ćete, zbunio se čovjek, ima iste dresove ko protivnik, očigledno da ograničenje njegovog prostora što se tiče kretanja je poprilično opravdano. Šta radi Vlašić? Bernardeski, još samo da ukapira koja mu je jača noga, evo cela sezona prođe, još uvijek nismo provalili. Al ga vozi Radonja, idi sam i gađe odakle. Pa koji put ove sezone na ostro Radonjić. Bravo, čista Richi. Vlašić lepo na prvu za Bernardeskog. Ima prostora, ali mnogo ga vuče u stranu. Sačekamo nekog. Richi, Vlašić, prijem, šut! Ove sezone za njega nemoguće pozicije ne postoje. Kako mi je ovo poznato nešto, gledaj sad. Čim vas prođe prvi put znate da će hikofa da padne gol. Nevjerovatno, čim igrač krene tako u neki solo prodor i prvi igrač ga ne zaustavi, znajte, pašće gol. Niska, video sam odmah da je niska. Ima vremena, ali ima i prostora, koliko rupu su ostavili igrači Lazija, ali ja na drugoj strani vidim, ko je to, pa ko je Radonja? Pa Radonja, slobodno kretanje, freestyle kretanje, to vam je to. Te akcije su kod njega uvijek dobro poznate i znate gdje možda ga sačekate. Ovaj tvoj bonus od gola ide na obnavljanje objekta po tvojoj želji. A tvoj gol bonus nadoknadit će, nadam se, neko od navijača jednom PayPal donacijom. Link je u opisu. Mislim da neće imati vremena, možda da izvedu i to je to. Dobro je, završilo se na neki način pravedno. Nije ni Lazio bio tako loš, ali mi smo bili bolji ovdje, moram da priznam da smo mi dominirali tokom većeg dijela igre, to jest imali smo veći posjed i sve. Očoa, pozdravljaju se s našim igračima, ako se što traži zamenimo dresove, koliko se zbunio i za koga igra. Ja kažem, golmani su ograničeni s razlogom za taj prostor, oni čim napuste 16 metara, daju loptu igraču koji ima iste boje dres kao i on. Ne pitajte mi kako znamo. Idemo dalje, kući. Stiže malo lakša ekipa, što bi se rekao u mojem selu, bolje po Bolonji nego po Genovi, ja samo mogu da se složim sa tim. Evo vidite tabelu, Lazio ima 2 boda više od nas, koji je na tom mestu koje jurimo, to je 6. pozicija, ali mi imamo utakmicu manje, ja mislim da je to upravo ova utakmica, to znači da je Roma ili igrala dan pre nas ili par sati pre nas. S obzirom da je dan, ja bih rekao da je ovaj klasičan kalčo termin u 3 popodne. Kat. Fines. Možda sam gađao levom, kako mu ide, pogodio bi. Ja sve vreme gledam gdje je plava kosa da čuvam Arnija, a ono imaju oni još dobrih i opasnih igrača je. Boga mi, da je bio malo kvalitetniji. Vidi ga ovaj šta uradi, crni Vanja, gdje si to? Kad sam ti rekao da učiš od Očova i kad sam rekao na početku sezone da mi je cilj da on napreduje iz Očovu, mislio sam, brate, samo na one reflekse, iskreno. Bravo. Ponesi je. Kakva akcija. Jel realno da je opet omrat, jel realno da je opet, pa kako se nađeš uvijek čovječe, pa ne igraš centar, pa ne igraš Kema. Čovječe, koliko je ono slobodan u tom kretanju, brati, kao Radonja onako. Nadam se samo da nećeš upoznati tamni deo reči freestyle. Richi, vraća se. Probaj, probaj, pa probaj, što da ne, kad su ti već dali toliki prostor, podcenili te, a? Radonja pipno loptu, nije izbacio ga. Da. To su te akcije, to je to sa krila što nikako u pesu ne prolazi. Jer realno, čeče, jer realno si opet ti, brate, nisam ni gledao koji je dao gol. Neću više ni da gledam, brate. Ja ću kad padne svaki gol da vičem Vlašić, Vlašić. Bravo, kako pustili Radonju ovako samo. Zna se isto. Jo, nije to baš ispalo kako sam... Nisam htio ovako povratno da vratim van 16. Ovaj šut je nekako i prošao na našu sreću da se lopta vratila do Bernardeskovi i konačno smo provalili koja mu je jača noga. Evo ga, Bernardeski, to liči na onog kako ga znamo iz vremena dok je igrao za Juve. A ovo liči da si sa Radonjom posjećivao neke kulturološke objekte. Gdje se pušta jako interesantna muzika. Quattro di uno, reklo bi se totalno zasluženo. Totalno zasluženo. Da nije bilo one naše greške, 4-0 lagano, možda čak i petarda bi pukla da eto se nismo malo mentalno srozali u tih 10 minuta utakmice, no kad je Radonja vidio da su se svi smorili, on je odlučio da napravi show. Ovo je sad posljednja utakmica sezone. Igramo kući, Empoli je protivnik, mislim da je zicer prilika. Imamo 2 boda više od Lazija, može naravno kalkulacijama nekim da Lazio bodom i dalje ostane iza nas iako mi izgubimo, ali mislim da je sve sem pobjede u ovoj utakmici i sve zavisi od tebe. Ako ćemo tako protiv Empolija da se nosimo i da gledamo, mislim da Evropu na sljedeće sezone ne zaslužujemo da gledamo ni na TV-u. Richi, Lukić, Nikola! El grande Nikola Vlašić, ko zna koji put u ovoj epizodi, ko zna koji put u ovom serijalu. Evo, ruku u vatru stavljam, gledat ćemo statistiku na kraju, ako nema 20 plus golova i asistencija. Skoči. Shurs, i ovo nije bilo tako loše. Blondi Dutchman. Sad imamo ovo malo, da, sjajno je skočio, još je trzno tako da lopta skrene i da ima taj efe, ali nedovoljno. Sad, jeste, i to će da probi sigurno. Ohohoho, Vega! Pomalo smo ga zaboravili, vrate, iako igra napadača, totalno je pao u drugi plan, s obzirom na statistiku Vlašića ove sezone. Dobra dropka, ali ovdje treba biti precizan, a ne jak šut. Nemoj penal samo, opa. Totalno su me demantovali onim šutem, onom dropkom malo pre. Treba biti precizan, a ovo je išao totalno na snagu. To je to, boys, mislim da je sad sve jasno da se naredne sezone na olimpijskom stadionu u Torinu čuje himna Lige Evrope ili Lige konferencija, praktično isto. Samo mislim da će te reklame biti zelene boje. Nikola Vlašić, čovječe, ulazi u Team of the Season definitivno. 20 plus golova asistencije, ja mislim da ima, ako ima manje, pokradenje i naći ćemo krivca. Samo ćemo se okrenuti na drugu stranu, znači na crno-belu stranu Torina. Kao što tabela pokazuje, 6. mesto, da, samim tim što sam i rekao, pobjeda će nam sigurno garantovati da ostanemo na tom mestu. Juventusu da su uzeli 15 bodova, vjerojatno bi mi sad išli u Ligu Evrope, ali ista himna će se čuti sljedeće sezone na našem stadionu, tako da, igrat ćemo istog dana praktično, samo je ta nijansa boja u pitanju. E sad idemo na finalni deo, a to je retrospektiva i statistika individualna svih naših igrača. Vanja Milinković-Savić, 1 gol, 3 clean sheeta, 4 clean sheeta samo, plus 2 rating. Ima isti rating koji je čovjek koji je otišao za minus 4, tipa ima 7 clean sheetova. I odigrao je više utakmica, to vam je ta fifina inteligencija. Vojvoda plus 1 kao backup odigrao 18 utakmice, imao 1 asistenciju. Ola Ina plus 2, 34 utakmice, 5 komada sa levog backa. Boga mi high work rate. Wade uletao 1 utakmicu kad je trebalo i vjerojatno će napustiti klub. Zima, nije bilo zime za njega, 4 clean sheeta, 19 utakmica kao backup. Sljedeće sezone možda bude i prvi štoper. 17 utakmica Rodrigo, vidite on je otišao za plus 1, a ima 30 godina. Znači ovo je ili bug za Ochoa ili bug za Rodrigueza. Evo, Kjelini minus 4. 5 clean sheeta, 36 utakmica, 1 gol. Djolo je bio sasvim korektan, Shurs 31 utakmica, 1 gol, 9 clean sheeta, 80 rating, isto kao Kjelini. Kirvan tačnije došao tu kao nesrećni slučaj da kažem i je upisao jednu asistenciju na 3 tekme. Singo 33 utakmice kao prvi bek, Richi prezadovoljan plus 5, 32 utakmice, 3 asistencije. Evo ga, Nikola Vlašić, 20 golova, 10 asistencija. S obzirom da igra Kean, možda bi trebalo da bude statistika obrnuta, ali možda najveći problem će biti kako ga otkupiti naredne sezone. Definitivno moramo to da uradimo, ali je pitanje kako. Brejbruk, tu kao backup, 9 tekmi, 1 asistencija. Linetti plus 1, 22 utakmice, 1 gol, 1 asistencija i on je također bio backup. Sale, El Grande Capitano, 9 asistencija, 7 komada, plus 3 rating, od njega se naredne sezone očekuje da povuče ekipu u Evropi. Garbet, on napušta klub na kraju sezone, sasvim 4 skromne utakmice, 1 gol, 1 asistencija. Bernardeski, 33 utakmice, 6 golovi asistencije. Ajde, nadamo se da će biti malo bolje nagrada sezona. Priviko se na Kanadu sad pa mu teško da se vrati nazad. Karamo, 3 gola tačnije na 13 utakmica i 1 asistencija plus 1 također bio backup. I ostro Radonjić, 7 komada i 4 asistencione. Otkupljen od strane Marsella i sljedeće sezone ima da gori Torino. Zebaljos, 10 tekmi, 2 gola plus 3 rating, on će tek da zablista. Vega, evo vidite, 8 golova, 7 asistencija, s obzirom da je bio napadač ne bi se reklo, ali eto, otvarao je prostor i ostanima da se uključe pre svega Vlašiću. Kutrone, 6 utakmica, 3 gola, došao je na polusezoni, sasvim korektan backup, odradit će posao i za narednu sezonu. Sasvim sam zadovoljan pre svega igračkim kadrom ove sezone, jedini, kažem, veliki problem će biti naredne sezone kako otkupiti Vlašića. Ne zato što, dobit ćemo mi naravno i bonuse od uprave i novi transfer budžet i za ulazak u Evropu i sve i tako dalje i tako dalje. Ali pričao sam o tome više puta, kada igrač neki zablista na pozajmici, taj klub kada se vrati u njega odakle je došao, ili će da ga zadrži baš zbog toga, ili će da ga proda na 5, možda i više puta veću cenu nego što je bila ona kad je on došao. Tako da nadam se da će budžet biti sasvim korektan da bi mogli da ga priuštimo. Ne znam, pišite mi vi u komentarima šta mislite i naravno pišite mi ako vi znate već ko će u drugoj sezoni biti dostupan, možda kao free agent ili ko se uglavnom, pošto znamo da je FIFA malo skriptovana igrica, ko se uvek nađe od ovih malo većih zvezda na nekoj transfer listi u drugoj sezoni, tačnije na početku, da bi eto malo pojačali ovaj sastav. Hvala što ste ispratili još jednu epizodu Karijere sa Torinom i naravno kraja ove prve sezone. Nadam se da ste uživali, da ste se lepo zabavili. Vi ako ste novi ovdje negdje i volite FIFA bez futbalski kontent generalno, a ja mislim da je definitivno mjesto za vas. Tako da se do naredne epizode gdje krećemo u drugu sezonu i do nekog narednog videa vi obavezno pretplatite na kanal, bacite po neki like što da ne, a mi se vidimo mnogo brže nego što mislite.